Sa ciljem rješavanja krize koja je nastala stupanjem u generalni štrajk radnika javno-komunalnog preduzeća 9. septembar, održana je druga tematska sjednica Gradskog vijeća grada Srebrenika, koja je u cijelosti bila posvećena rješavanju zabrinjavajućeg stanja ovog komunalnog preduzeća. Na sjednici koja je trajala nešto više od 7 sati predloženo je 10 zaključaka, a većinom glasova u Gradskom vijeću usvojeno je njih 8. Između ostalog, vijećnici su na ovoj tematskoj sjednici usvojili da se na prvoj narednoj sjednici Gradskog vijeća pripremi i usvoji odluka o davanju subvencije ovom preduzeću u 100%-nom iznosu financijskih sredstava koja će se prikupljati po osnovu korištenja parking mjesta. Odluka je donesena kako bi se radnicima javno-komunalnog preduzeća 9. septembar mogao ispuniti prvi zahtjev, a to je povećanje plata za 200 konvertibilnih maraka. Usvojena je i odluka za raspisivanjem konkursa za izbor i imenovanje novog direktora javno-komunalnog preduzeća 9. septembar, te da se hitnim postupkom pristupi izradi pravilnika o radu sa sistematizacijom radnih mjesta, a koji će biti utemeljen na opravdanosti poslova i radnih zadataka za svako radno mjesto. Na nama je da se odlučimo ovdje da li hoćemo ili želimo profesionalno upravljačko tijelo koje neće raditi za interes bilo koga, bilo čega i bilo kojeg centra političke moći. Ili da želimo profesionalno upravljačko tijelo koje će raditi na stabilizaciji i razvoju ovog javnog preduzeća, a samim tim i na stvaranju ljepše slike naše kompletne gradske zajednice. Vijećnici su odlučili pokrenuti postupak revizije rada i poslovanja javno-komunalnog preduzeća 9. septembar od 2008. godine pa sve do danas. Jedan od zaključaka je da se u saradnji sa komunalnim inspekcijama pristupi potpisivanju ugovora o odvozu smeća sa građanima koji ne plaćaju ove usluge na cijelom području grada Srebrenika, te da se Gradskom vijeću dostavi informacija o realizaciji ove odluke za 3 mjeseca. Slaba opremljenost, nije slaba, nego nikakva opremljenost, nema opremljenosti. Male plaće izvršnih radnika, no nisu male, nego skroz male. Izvršni radnik mora imati veću plaću od administracije koja je ogromno viška. Po nekim mojim razgovorima sa ljudima koji imaju iskustva, dovoljno bi bilo 10 ljudi maksimalno u administraciji. Znači mi imamo višak 14, 15, 20 ljudi, 15 ljudi viška administracije. Ljudi, ne trebamo si zarazivati oči i govoriti, ne znam, treba ostaviti uposliti, ne. One koje ne doprinosi, trebamo dati otkaz, fino da socijalno zbrinu, neki ide na zavod, da ne troje firmu, da firmu ne gasi. Između ostalog, zadužuje se gradska uprava da preduzme energične aktivnosti na procesu otvaranja regionalne deponije u Živinicama. Na sjednici je naglašeno kako je potrebno izvršiti kontrolu financijskog poslovanja, zapošljavanja i rada uprave nadzornog odbora, kao i ostalih prava radnika propisanih zakonom. Sa ovim će se upoznati tužilaštvo i sve nadležne inspekcijske službe kontrole u Tuzlanskom kantonu. Posljednji zaključak koji je usvojen na ovoj drugoj po redu tematskoj sjednici Gradskog vijeća je i razmatranje otkupa privatnog kapitala u ovom preduzeću u korist državnog. Od 10 predloženih zaključaka, 2 zaključka nisu dobila potrebnu većinu, a to su pokretanje postupka proglašenja javnim dobrom imovine ovog preduzeća i revizija privatizacije. Poslije potpisivanja sporazuma radnici javno-komunalnog preduzeća 9. septembar su izjavili kako prestaju sa štrajkom i nastavljaju sa aktivnostima čišćenja grada.